Tonio Bogdan, Nik Šagalov, Mladen Kozina, Tino Maračić, Željko Martinović i Ivo Vukasović. Imena su to šest branitelja palih na Osujniku tog teškog 5. listopada 1991. Na ovu tužnu obljetnicu, kod spomenika poginulim braniteljima na ovom području, položeni su vijenci i upaljene svijeće, ali i odana počast brojnim braniteljima koji su branili ovaj kraj i predali svoje živote na oltar domovine tijekom Domovinskog rata. Kao i svake godine, sjećanju su se s velikom sjetom pridružili imotski branitelji. Nije ih trebalo pozivati ni onih teških godina kada su se sami odazvali i došli braniti krajnji jug Lijepe naše. Nismo Dubrovčani, ali mi smo Hrvati, prije svega. I cijela Hrvatska je naša domovina. Došli smo tu, svake godine dolazimo i dok smo mi živi, mi ćemo tu dolaziti. Tu su mnogi naši dečki iz cijele Hrvatske ostali živote. Ovdje je bilo strašno ratište. I radi njih, radi tih života koji su ovdje izgubljeni zbog ne znam nija koga, ali su izgubljeni zato da se stvori ova država, ne da se stvori, nego da se nastavi država Hrvatska. Mnogi kažu stvori, davno je nastala Hrvatska država, nego mi smo je sad nastavili tu državu. Radi njih da im odamo pijetet. Ništa veće čovjek za svoju domovinu ne može dati od života i dok su oni živi, dodaje, odgajat će svoju djecu da dolazi i da se poklone žrtvama. Ne samo pred ovim spomenikom, nego pred svakim bijelim križom kad prođe kroz Hrvatsku državu. Smatram da su lokalne zajednice pomalo zakazuju u odnosu na državu koja još uvijek sa našim ministrom Medvedom stoji iza nas i pomaže nam u svakom pogledu. Ali lokalne zajednice pomalo zakazuju. Imamo osjećaj da sve manje osjećaju šta to znači i šta je to. Ne znam kako objasniti. S jedne strane, mi kažemo Imoćani, srcem je ko bukara, znači veliko je. A s druge strane, osjećamo da se lomi jer tu su naši prijatelji poginuli. A prije pune 32 godine na ovom su mjestu bili veterani vojne policije Dubrovnik, svjesni činjenice da branitelji posljednjih godina dobivaju neosporivo manje pijeteta nego su to zaslužili. Iako upravo zbog njih ovom zemljom slobodno hodaju oni koji njom danas upravljaju. A slušajte, nas dvojica smo bili ovdje prije 32 godine. Drago mi je samo da se ne zaboravi, ništa više. A kako je vrijeme, sve nas je manje i manje. Naš gradonačelnik Pazinac. A sada kakva je promidžba u srednjim i osnovnim školama, to se vidi. Domovinski rat je najzadnja stranica hrvatske povijesti. A da se ne smije zaboraviti i da se o ovome treba govoriti posebno najmlađima, podsjeća je Riki Milun, tada maloljetni branitelj kojim su prijatelji ginuli pred očima. Nikakva mržnja, mada da to govorim, ali jednostavno moramo poštovati sve one koji su dali svoje živote za našu Hrvatsku. Dok je god nas koji smo učestvovali u Domovinskom ratu, da mi to nećemo dozvoliti da se zaboravi zbog poginulih, zbog njihovih roditelja, zbog nas samih. Vijenac je u ime grada položio gradonačelnik Mato Franković. Mi smo kao narod uvijek bili otvorenog srca prema drugima i skloni smo preći preko neke stvari, ali nismo skloni zaboraviti, nego upravo suprotno pamtiti, jer osim što pamćenjem spriječavamo da nam se ovo u budućnosti opet ponovi, pamćenjem držimo sve ove ljude koji su dali svoje živote živima. Živima u našim srcima. I na taj način odajemo još jedno poštovanje prema njihovim obiteljima. Dakle, te obitelji su izgubile najviše. Nikad više nijedan Božić za njih nije bio isti. Nijedna proslava obiteljska nije bila ista. Uvijek je nešto falilo. A taj mali kotačić koji je nedostajao njihovoj sreći su bili životi njihovih najmilijih koji su utkani u jedan veliki kotač, a to je slobodne i neovisne domovine Hrvatske. Na ovom mjestu stala su vaša srca. Srca domovine kucat će umjesto vas. Da se nikad ne zaboravi, neka vam je vječna slava i hvala.